Cijelodnevni boravak za odrasle osobe s intelektualnim i mentalnim oštećenjima već 8 godina djeluje pri Gradskom društvu Crvenog križa Županja. Trenutno skrbe o 40 korisnika, što je i maksimalni kapacitet boravka. A sve to ne bi bilo moguće bez vrijednih volontera. Njih 20-ak se izmjenjuje u radu s korisnicima. Među njima Ivona i Ivan. Iako oboje od rođenja imaju motoričke poteškoće, invaliditet ih nije spriječio da budu društveno korisni zajednici i pomažu drugima. Ivan Sabo iz Bošnjaka već godinama volontira u cjelodnevnom boravku za odrasle osobe s intelektualnim i mentalnim oštećenjima u Županji, koji djeluje pri Gradskom društvu Crvenog križa. Kako si ti? Šta radite? Imao sam više slobodnog vremena i htio sam da iskoristim na neki dobar način da bi nekom pomogao i stvorila se prilika da volontiram ovdje i to je to. Ivan uz još 20 volontera pomaže korisnicima ovog cjelodnevnog boravka u Županji, a njih je 40-ak. Zajedno se druže svakim radnim danom od 7 do 16 sati. Imaju različite radionice, primjerice jedna je bila o komunikaciji, pa su dobili zadatak na temelju slike ispričati priču. Došli smo u kafić pub na lijep razgovor i da se pomirimo. Jako smo sretni zbog kave i lijepih riječi. On je njoj rekao, opraštam ti sve, a ona je odgovorila, hvala ti dušo, i opet smo skupa. Volonteri pomažu korisnicima i u raznim drugim radionicama. Okušali su se u ručnom radu, glazbi, pjesmi, plesu, glumi. Ivana, njegova dijagnoza koju nosi od rođenja, ne sputava da nesebično pomaže drugima. Imam problema sa tetivama, ali kad se to stručno zove, nemam pojma. Tako da, znači, Kako to ograničava? Pa i da i ne. Znači, ako nešto ne mogu napraviti, ne mogu, ako mogu, draga volja to napraviti. Jednako kao i Ivona. Tek joj je 21 godina, no njezin način razmišljanja mnogo je zreliji od razmišljanja njezinih vršnjaka. U boravku volontira tek nekoliko mjeseci, no vezala se uz korisnike i oni s njom kao da je tu godinama. Volontiram zato što želim biti korisna i zato što me rad s korisnicima ispunjava i riječima ne mogu opisati koliko mi je drago kada vidim da su korisnici sretni kad me vide. Dobro, a kako si nam ti? Pa evo, uvijek dobro kad vas vidim. Pa uvijek si nam nasmijana. Nikada nisi ni podigla to, niti ništa. Pa ja vama pokušavam isto pomoći u raznim situacijama. Hvala ti lijepo, draga Ivona. O Ivoni i ostali korisnici imaju samo lijepe riječi. A ona je super djevojka, kad se gleda, uvijek se s njom volimo našaliti, nasmijati se s njom, uvijek nam voli pomoć kad nešto treba i tako. Ivona voli pomagati drugima, a njezine dijagnoze cerebralne paralize i takozvanog tunelskog vida u tome je ne spriječavaju. Tunelski vid je, znači, vidim samo ravno, ne vidim sa strane i kada idem u prometu jako dobro moram gledat da mi ne bi neko izletio. Pokušavam biti što aktivnija i to ne gledam kao tjelesno oštećenje, nego me to samo još više ojača kao osobu.
Na radionicama u cjelodnevnom boravku za odrasle osobe s intelektualnim i mentalnim oštećenjima u Županji uvijek je vrlo živo, kreativno i naravno produktivno. Što radite ovdje u boravku? Pa i lezem. Možemo vidjeti što ste Da, evo. Zez. Je vam dugo trebalo, ali teško? Nije. Nije teško, dosta. Ovo pretpostavljam radite već za Uskrs. Da. Znači na vrijeme treba krenuti. Da, prvo vrijeme, da. I 28-godišnja Andreja iz Vrbanje rado provodi vrijeme u boravku. Vezemo, imamo keramičke radionice, glumačke, pjevamo i tako bavimo se svačima pomalo. Kad je ljeto, u ljeto ide se na ljetovanje i tako obilježavamo povodom Dana invalida što imamo svoje, imamo vrtnu zabavu. Koliko vam znači dolazak ovdje? Koliko dugo dolazite? 4 godine. Koliko vam to znači? Puno. Zašto? Ovdje mi prolazi vrijeme, budem tu normalno, a kod kuće isto budem malo, ali ovdje više vremena prolazim skoro svaki dan, 8 sati ipak tu budem. Što sad radite trenutno? Evo sad radim jednu torbu, to je neki cvijet, isto mačuhice neke, bit će neki crveni. Magdalenu smo imali prilike vidjeti i kao glumicu. Da, to je bila u šumi Striborama, ja sam glumila ovog Stribora. Stribora? Da. Kako je bilo glumiti? Nešto je glumac? Ne, nije. Samo da u početku malo bude dok se isfraksaš sa tekstom i onda proide čitanje, onda idemo u prostor. Kad se zapamtimo, onda idemo u prostor. A inače nije teško, bar ne meni. Meni je super. Zašto? Ovdje, pa fino tu se družim sa svojim dragim prijateljima i smijem se, družimo se, pričamo svakako priče, tako. I družimo se. Što najviše volite raditi od ovih radionica koje imate? Pa evo, ja najviše volim kad smo u glazbenoj radionici i onda pjevam. Evo sad se pripremamo. Izašao Kačko sjelo, uveliko se pripremamo. Pripremaju se korisnici i za razne druge aktivnosti. Uvijek su aktivni kada je u pitanju obilježavanje blagdana, događaja, važnih datuma. Koliko dugo dolazite u dnevni boravak? Pa, to ja mislim ima neki 8 godina. Skoro od početaka sami? Da. Što vam se sviđa ovdje najviše? Pa ja radim više keramiku, vezove i tako. Mislim, nisam za ove pjevanje i to nisam baš nešto, ne zanima me. Volite vrijeme provoditi ovdje? Volim. Pa tu budem bolje nego da hodam po ulici, mislim. Što sad radite trenutno? Sad radim jagode. Jagode, torbu. Da. Dobro. Ovdje imate svoje prijatelje, svoje društvo? Pa imam, da, društvo, družimo se, radimo. Sad radi ove loptice od Une. To će biti zečići. Sviđa mi se ovdje sa prijateljima, se volim družiti, volim tu Ivanove kad kaže da neko glumu ili nešto, uvijek volim se baviti s nečim, pomagati nekom kad treba nešto. Bolje tu ili kod kuće? Pa ovdje mi je bolje, jer kod kuće mi nekako bude dosadno zato. Ovdje brže prođe vrijeme? Da, brže prođe vrijeme, da to. Osim što im vrijeme ovdje brže prođe, svojim trudom i zalaganjem ova vesela družina pokazuje da i osobe s intelektualnim teškoćama, odnosno osobe s invaliditetom, mogu sve i da za njih barijere ne postoje. Neki misle možda i da ne možemo, ali ja sam uvijek za to, treba uvijek probati, pa da vidim dokle idem. Jesi li se tijekom svog odrastanja susretao sa stereotipima? Ja sam, ali vjerujem da smo se svi na neki način susretali s tim. Dok nisam počeo volontirati, onda sam shvatio da to je jednostavno nebitne stvari i da treba živjeti život kako ja hoću ili to je to. A to je i cilj cjelodnevnog boravka, integrirati osobe s invaliditetom i intelektualnim poteškoćama u zajednicu kao ravnopravne članove društva, što na posljedku poboljšava kvalitetu njihovog života.